Ćao, mi smo bend Kraj programa. Sa mnom u bendu su Rogović na gitari, Brajko na gitari, Vegi na basu, Igor na bubnjima i ja sam vokal Đina. Muzika koju naš bend svira je neki pop rock punk, u svakom slučaju. Pop refreni, punk osnova. U početku nismo imali ime, ali onda u jednoj pjesmi koja se zove Preki programa, htjeli smo se nazvati Preki programa iz jednog stiha naše pjesme, ali već postoje neki hip-hop band, ne znam, negdje iz Hrvatske, i ja smo makli taj prekid i stavili kraj. I eto, tako je došlo naše ime. Nastali smo krajem 2011. godine. Brajko se javio Vegi i meni sa idejom da bi napravio neki punk rock band na hrvatski jezik i što najvažnije sa ženskim vokalom. Znači neki band koji svira malo više pitku muziku sa ono pop refrenima, da to bude pjevano, da to ljudi mogu ono, znači, da ljudi mogu pjevati, da se ljudi vesele. U biti neku veselu muziku kojom će se ljudi ono veseliti i pjevati na koncertima. Znaš, ono, neće prtama puno razmišljati o tome šta se dešava u tekstovima, znaš, ono. I nakon toga sam predložio da možemo zvati Rogija kao drugu gitaru i mi smo znači, zajedno napravili par probi, razmišljali koji bi mogu letiti kao vokal. I nakon toga se sjetio, Gina je friendica bila, naša još od prije, i sjetio sam da bi ona mogla biti možda dobra za tu poziciju. Napravili smo prvu probu i... U 12. mjesecu smo krenuli u studio da snimimo demo stvari, da vidimo u biti kako će to zvučati i kako će ljudi reagirati. Ispalo je sve super, svi zadovoljni, bit će 10 stvari. U biti 10 smo već snimili kao demo i onda smo išli u full produkciju. CD će imati 10 stvari koje su full band i jedna će biti samo akustična, znači akustična gitara i vokal.